Dušan Veličković, astrolog, ovoga jutra naš gost. Dušane, dobro jutro. Dobro jutro, Katja, tebi, dobro jutro, gospodinu Mariću. Ali, evo, ti si iskusan čovjek, posjetio si mjesto na kome je, prema navodima optužnice i medija, ubijena Jelena Marjanović na nasipu i ti si primetio neke nelogičnosti, da tu ne može da bude niko ubijen. Ja nisam imao osjećaj da je tu neko ubijen. I ja te kad sam otišao juče, bilo mi jako žao što nisam odmah otišao, jer sam od prvog dana, mislim do večer kad je nestala, šta je moglo da bude, gde je moglo da bude. Sad, kad vi u horoskopu vidite nešto loše, ja odgovaram za ono što saopštavam i ona stvarno ima neki horoskop malo uvrnut sa tim nekim Marsom koji ukazuje upravo na tu mogućnost da bude, da tako okončan. E sad, meni to apsolutno ne deluje logično da je tamo neko mogao da bude na takav način likvidiran, jer nema prostora. Imate neko žbunje, šipraži, nemoguće da se tu neko rvao, valjao i ubio, a da tu nije bilo... U prisustvu ćerke još. Ne, ćerka, sve sam ja, to je tačno kilometar od druge rampe, sve sam ja to izmerio, premerio, ali, Mare, pazi, to je 70 metara široka livada između nasipa i tih kanalčića i dugačko 1,5 km. To je takav brisani prostor. Tamo golub kad sleti vidi se. Nemoguće da nekog nađe baš tu da ubija. Već ima tu jedno vrlo logično... Koje su vaše pretpostavke? Ne, logično je samo sa druge strane kanala ima lepo put sa glavnog, sa tog asfaltnog puta. Znači, to je... Skreneš s puta 50 metara, ne 50 metara, 30 metara, 40. Tu je jedna parcela koju obrađuju Srbija šume, sade ta njihovu, imaju taj rasadnik. Prođe se i samo se prebaci telo. Pominjalo se da su tragovi otisaka stopala i nađeni sa druge strane. Ma to je neko, to je jako dobro smišljeno, međutim ja... Ti si optužio porodičnu manufakturu da stoji iza toga. Da je Zoran Marjanović samo saučesnik u tome. Najbitnija stvar koja rešava zločin je motiv. Pazi, motiv, to nije moguće, to neko slučajno tamo bio. To ni u ludilu nije moglo se desiti. Kao zločin i strasti da je njemu puklo. Apsolutno, pa sve, to je i... Čekaj, da li... Kriminolog Zlatko Nikolić rekao sve preko 5-6 udaraca takvih. To je strast, to je ludilo. Znači, ko je imao strast, imao je motiv, ali... Čekaj, kako je moguće da niko nije ispitivao motiv? Govori se neka kuća, neki stan... To se govori, ali, pazi, to je pre 3 godine, još uvek kod nas pravosuđe nije stalo na svoje noge, još uvek su tu neke reforme, tužilačka istraga, policijska istraga, svi to prebacuju jedni na druge i ja sam ubeđen da tu niko namerno ništa nije uradio, već je to jednostavno olako bilo, ono kao ma to je završen slučaj, to je limunada, rešit ćemo to. Međutim, niko nije pretpostavljao tih koji su učestvovali u tome, u tom rešavanju tog zločina, da će biti takva frka, da će to 3 godine biti... Da će to biti na svim naslovnim stranama. Top 3 godine, pa Silvana Armenulić je poginula, toliko poznatih javnih ličnosti, pevačica, mislim i glumica i Grace Kelly, ja mislim da je samo popularnija od nje, njena smrt je misterija, ovo već je 50 godina. Ovo smrt je misterija zato što nekako spada u neko savršeno ubistvo, jer potpuno je bilo nemoguće da... A govori se da je do toga došlo zato što je ubiđaj loše oba... U nekoj mojoj školici koju sam završio od profesora Džunića, od profesora Damjanovića, od profesora Bejatovića, koji su mi predavali neke kriminalistike, učio da savršene zločine postoji. Ja ne mogu sad da kažem da postoji, jer ovo ne da nije savršen zločin, samo jednostavno napravljen jedan mali propust. Kako onda pravdamo to što 3 godine kasnije nemamo nikakve informacije? Biće. To će biti rešeno, ja sam ubeđen, iduće godine to rasplet totalni da će tu da bude i poenta samo u jednoj niti. Lični osjećaj ili nešto što zvezde kažu? I zvezde i moj osjećaj i Jelenin horoskop, jer čovjek kad umre njemu horoskop ne umire. Iz horoskopa se vidi posmrtna slava. Vidi se, recimo, Mozart je umro pa bačen u neku zajedničku grobnicu, pa posle 100 godina postao ekstra popularan i bit će popularan dok je muzike. Tako da, horoskop ne umire kada čovjek... Vi pokojnicima možete gledati horoskop. Pa nije to pokojnic, to je horoskop. Horoskop, kažem ti, nastavlja da živi. U horoskopu se vidi napredovanje dece, recimo, kad čovjek umre. Vidiš napredovanje dece, vidiš šta mu se dešava sa kućom i tako dalje. Ali kako mi da verujemo, Mariću, i horoskopu, i astrolozima, i svemu ovome što sada Duško priča, kada mi imamo situaciju gde se Jelena Karleuša neće razvesti da je ovo samo kriza, da je ovo bio jedna odskočna daska što se tiče njene karijere, sve ovo što je proživjela, doživjela. A nisi ovdje to ti rekao? A onda kaže Duško, Jelena ispostavi uslove za rast. Evo ti vila od 2,5 miliona i 3.000 za decu i da te više ne vidim. Pa ona je njega stvarno jako obrukala. Problem je što je ona lavica, to su jako ponosni, gordi ljudi, a on je lav u poznaku. Ja kao hrišćanin i neko ko ide u crkvu ne mogu napred i u Svetom pismu piše ono što je Bog spojio neka ljudi ne razdvajaju. Znači oni su mogli da prevaziđu tu krizu, međutim uticaj mnogih na njega je pretlomio. Da li su u tom menadžeri uticali najviše? Ne, verujem. Ne, on je dečko izuzetno dobar, mislim. Drugo, on je veći švaler od nje, mislim. On ima Veneru neku u ribama, to je katastrofa, mislim. To je klasičan aspekt švalerstva. Znači, ali problem je što je ona uhvaćena, a on nije. Pa nije lopov ko krade, nego koga uhvati. Da. E sad, njoj, ali stvarno, njoj je sad ova cela popularnost, mislim, cela ova halabuka, tako odigla popularnost da ona narednih 1-2 godine će biti ono balkanska Madonna, ako ne i evropska Madonna. Neće biti evropska zato što ima i oni mnogo gorih nego mi, ali na ovim našim prostorima Eksiju zajedno sa Bugarskom i tako to, ja mislim da će ona biti broj 1, jer njoj je mesec ušao to glava, to je period najveće popularnosti. Znači, bez nekog velikog skandala nema velike karijera. Ne može, heroina bez neke velike vruke ne može da postane. Ne može, pa čovek koji nema aferu, on je dosadan, kao ja recimo. Mislim, ja da sam pravio te skandale i ovo i ono, znam po sebi, mislim, 20 godina sam u tom nekom biznisu, ali nisam imao aferu. Tako da sam dosadan u principu. Ali ja stvarno nikad unapred ne volim da govorim. Ja sam pre 2,5 godine rekao da će ona imati krizu. I to što se njoj dešava, to je preko nekog Plutona ide, a Pluton je čista, tvrda sudbina. To ne može se zaobiđati. Kad Pluton uđe u 7. kuću, a pre toga bude problema... Neispešno, to ne može se... Pa vidi, taj Pluton ti se oglasi 2 puta u životu i on ti napravi prekretnicu. E sad, da li dobro ili lošu zavisi? A hoće li Karleuša ići u zatvor? Evo, Karleušu hapse zbog Vranješa, ne odaziva se sudskim pozivima, kaže da nije primila, prvi put se nije pojavila zbog smrti majke. Prešao sam 1.500 kilometara zbog Karleuša, ona nije došla, pojavila se u Zvezdama. Ja sam ubeđen da on nju tuži da bi on nju video. A ona neće da... Ti misliš da on i dalje zaljubljen? On nije zaljubljen, nego on je odlepio. To je već dijagnoza, to što on radi. Čekaj, jel to kaže njegov horoskop? Apsolutno, naravno, on je dečko... On se razveo, je li tako? On je dečko, jedan folirant ozbiljan. I to što je uradio, to nije ni viteški, nije ni ljudski, nije ni moralno, ni etički. Rasturio svoj brak, rasturio njen brak, napravio takvu frku, toga košta finansijski, ne vole... Ne, čak više i ne igra za Anderlehte. Pa ne, reći ni za reprezentaciju igrati i protiv nečega izbacio za reprezentacije Bosne. Tako da vidjet ćemo šta će biti. Znate kako se danas potvrdilo zapravo da Jelena Karleuša i Duško Tošić će se razvesti? Zato što su se otpratili na Instagramu. Prvo je Duško otpratio Jelenu Karleušu, a onda je ona uzvratila još jednim otpraćenjem. Ko se nije razvodio, ne zna šta je radio. Ja sam prošao kroz tu fazu negde oko bombardovanja i to je jedan izuzetno rizičan i klizav i bolan period. Mada sam ja bio inicijator razvoda, nisam prošao neokrnjeno u celoj toj priči. Tu se kida mnogo toga, njoj je umrla mama. Pazi, ima i on mamu, razume, onda ima i on rodbinu neku koja je to gledala sve i sad oni drugačije to malo gledaju, kao što svi to gledaju. Ali ona je zvezda, ona je diva, ona je... Čekaj, kako gledaš to što se bolje prodaju Vranješevi dresevi nego Ronalda i Mesija i drugih futbalera, jer svaki ko kupi dres Vranješa misliće da je bio s Karleušom. Da. Pa to je sve biznis, to je show biznis, jednostavno... Svi smo mi pomalo Vranješ, to će bude. Čekaj, svi mu zavide, evo, cela... Kome? Vranješ. Dobro, nisam razmišljao na taj način. Jelenu znam 20-ih godina. Čekaj, ovo je za njega veći uspeh nego bilo kakva fudbalska karijera. Nego da je igrao u Barceloni. Da, i... Nije. To se sve brzo potroši. Igranje u Barceloni daje, evo recimo Luku Modrića, mislim. Dečko je tu gde jeste i on je ušao u istoriju posla kojim se bavi. Ali kad ti kao fudbaler uđeš u istoriju porno industrije, onda to već promenio si branšu. Čekaj, ali poznatije Vranješ nego Luka Modrić, iako ovaj je izabran za najboljeg fudbalera sveta. Jeste, Vranješ je poznatiji kod nas, a Luka Modrić je dečko institucija i bit će tako upisano dok si igra fudbal. Ali ljudi više vole Vranješa nego Luku Modrića. Ne, ja više volim Luku Modrića zato što je Luka Modrić jedan genijalan dečko i fudbaler. Gledam futbol kao jednu umetničku igru i stvarno to što radi je umetnost. Šta kažu Žeze, je li ovo razvod ili jeftini marketing? Evo, to su naslovi. Mi sad prelistavamo ono što piše danas u novinama i to komentariše. Pa ja, posle sad ovoga mogu da kažem da verujem da je razvod, jer ja ne verujem da će Duško Tošić kao jedan lavu pozna koji kao dečko koji... Pa to je jedna velika bruka, mislim, pazi to. Vranješ se razveo, on očigledno čeka da se Jelena razvede da bi on... Šta je njihov uporedni horoskop? Pa njihov uporedni horoskop... Da će se oni opet spojiti? Naravno. Naravno. Ma ne, oni su podjednako ludi, razumeš? Jedno za drugim. Pazi, jedno za drugim. Oni su rođeni jedno za drugim. Hoćete da kažete da je Jelena zaljubljena u Vranješa? Da je zaljubljena? Ona je nenormalna za njim, kao i on za njom. Pa zar misliš da bi 2 godine bili zajedno i da bi sve to radili, da nisu... Ne, govori se da on ima 65.000 evra mesečnu plaću. Ko? Vranješ. Ali ne volja što je sad Duško dobio u Kini 100.000 evra. Duško sam baš gledao taj horoskop i tu astrokartografiju, kakva mu je Kina i tu gde on gore, malo iznad Hongkonga. On dok bude igrao futbol igraće u Kini i njemu je Kina najtaličnija, znači taličnija i od ovog Istanbula i od svih mogućih. On će tamo da klepi nenormalne pare koje neće deliti ni sa kim. A to što Karleuši da on će tamo da zaradi mnogo brže. Čak savjetujem i njen Vranješ, on će negdje da promeni klub, ne tamo gde je igrao. Vraća se u Grčku gde je bila njihova ljubav. Pa da li će u Grčku, ali napravit će on je dobar futbaler, mislim, on je dobar srčan futbaler, samo je tako malo, eto... Ne, a govori se da on igra u Crvenoj zvezdi i kad se skupe, sve njegove utakmice nije sastavio ukupno za 2 godine 90 minuta. Ko te pita za to, pitao je koliko dobiješ para. Mislim, koliko para, toliko... Lakše konju bez samara, što da igra kad već svakako prima pare? Ne, ba nije on, on je dobar futbaler i stvarno ima i građu i sve živo i stvarno je dečko onako... Može uvijek da se prebaci kao porno glumac ili kao... On ima možda i u porno industriji sada... Kako zna, jeste vi to nešto gledali? Pa gledao, naravno sam gledao, čovjek je malo... Koga je povudila Karleuša, pa to možete reklamira u filmovima, zašto ne? Da, ona je za njim odlepila totalno, tako da vidite, to samo žena koja je nenormalno zaljubljena može da radi, a da je pri tome u braku, tako da ovo je neki normalan... Čega, ali ipak je imala srca... Ona neće da ide da se tužaka sa ovim, hoće da odustane Vranješ i da se... izmiren. Misliš da će se pomiriti? 100%, to je neminovno. Znači, čekamo novu ljubavnu aferu ovoga puta sa ljubavnicima Karleuša Vranješ. Sve pamtimo šta kažete. Pa ćemo da vidimo šta kažu Zvezda. Ne, tako nešto da... Mislim, jedan futbaler, jedna javna ličnost i neko koji nešto radi u životu, da pređe preko toga, ja stvarno... Je baš poprilično teško. Oni najbolje znaju koliko šta seljaci rade. Žena mu ode u Nemačku da tamo neguje starce, dođe u kući i kaže, ajmo zajedno, on je ubije. Mislim, to je... Ovo što se kod nas radi, to je nenormalno. Možemo li da se vadimo na vreme i na retrogradni Merkur? Nema retrogradni, Merkur je ovdje, tako da sve je turbo i male greške nekog mogu da koštaju skupo. Čak života, jer jednostavno žene pogrešno procene i one nemaju predstavu koliko smo mi muškarci u stvari zaljubljeni od njih, a ne samo to da pokažemo. I onda kada one hoće da nas ostave, onda... Pa vi kopile onda ovako da se od ljubavi pa se zadavi. Nećemo više. Hvala puno. Hvala.